Pozdrav kripto legende, dobrodošli. Danas ću sa vama prokomentirati do kada najkasnije i zašto ću izaći iz svih projekata koji imaju staking, osim onih gdje su mi kod unstakinga sredstva dostupna odmah. Kao što smo već spominjali, bitno je biti spreman ili prepared but not scared, odnosno spreman a ne prestrašen. Zato spreman investitor ima konkretan plan, poznaje tržište i napravit će pripremu ranije. Svjesni smo da tržište raste jako brzo i prema nekim analizama postoji vjerojatnost, dakle samo vjerojatnost da bi se ovaj bull mogao skratiti i završiti najkasnije na početku iduće godine. Još jednom napominjem, ja ne tvrdim da će tako biti, već da postoji mogućnost, a te analize ću ostaviti za neki drugi video. Izlazim iz stakinga najkasnije u 9. mjesecu ove godine. Inače je 9. mjesec u godini u prosjeku najgori za cijenu Bitcoina, što možete vidjeti i prema tablici ovoj od Bitcoin Monthly Return, i onda tada ili u 10. mjesecu bude dno za taj dio godine. Bez obzira na to, ja ovdje nisam došao pogađati niti sam vrh, niti dno, već ću vam pokazati moj realan primjer na kome sam se opekao i što znače 2 tjedna u kriptovalutama kad se tržište užari. Ovo je tjedni chart Zilike, coina koji je bio u mom portfoliju u prošlom bullu, i sami ćete naći video sadržaj o tom projektu na mom kanalu. Dakle, gledate u moju grešku, te se nadam da ćete naučiti nešto iz nje. Kada pogledamo tjedni chart Zilike, možete vidjeti u nekoliko primjera koje sam obilježio da vidite što znači 2 tjedna kad se tržište opasno zakuha. Pa evo ga, prvi primjer, 2 tjedna u 12. mjesecu 2020. godine su značila razliku od preko 200%, u 4. mjesecu 2021. preko 80%, u 3. mjesecu 2022. preko 400%, a čak i sada u prijelazu ovog i prošlog mjeseca predstavljaju razliku od preko 70%. Vi ne znate u nijednom momentu kada ste dosegli vrh, ali imate zato svoje ciljeve za prodaju. I što se osobno meni dogodilo? Držao sam Ziliku na stakingu, ostala mi neprodana i saznao sam taman u 3. mjesecu 2022. da ću morati na liječenje. I kada sam vidio da Zilika skače, rekao, ako mi prođe 20 centi, od toga živim godinu dana. Što bi mi u toj prilici ispalo super. Stavio unstaking i dok je meni Zilcoin bio dostupan, dogodio se već ovaj 3. tjedan kada je krenulo opet crvenilo. Imao sam nešto što nije bilo na stakingu, ali prilično mali postotak. No da ne ostanemo evo samo na mom primjeru, idemo pogledati i jedan izračun. Uzeo sam za primjer neki token A koji imamo na stakingu, dobivamo 10% godišnje, imamo 100.000 komada i za godinu dana naravno očekujemo još 10.000 komada na taj iznos. No taj token ima unbonding period 2 tjedna i za koje smo vidjeli malo prije koliko mogu značiti, kakvu razliku mogu predstavljati. Nažalost, zbog stakinga propustili smo našu ciljanu cijenu koja se dogodila i token je dosegao 10 centi, ali kada je nama bio dostupan, pala je na 8 centi. Dakle, puno manje nego u mnogim slučajevima koje smo viđali, ali dakle potpuno realno. Mi smo se ipak odlučili na prodaju i dobili za to 8.800 američkih dolara, no što bi se dogodilo da smo kliknuli unstake recimo 3 ili 4 mjeseca ranije? Tokeni bi nam bili slobodni, no imali bi ih nešto manje, ali uspjeli bi ih prodati po ciljanoj cijeni te bi realizirali prodaju u iznosu od 10.750 dolara ili 10.667 dolara da smo se odlučili iz opreza 4 odnosno 3 mjeseca ranije na unstaking.
Eto, toliko od mene. Ovo je moj plan i moj način razmišljanja što se tiče stakinga. Nije financijski savjet, već samo moje mišljenje gdje smatram da je tada moj rizik da ne prodam po ciljanoj cijeni veći od potencijalne realizirane nagrade od stakinga u navedenom periodu. Hvala na vašem vremenu i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!